Kako sam vam već obećao, zadnji dan sam ostavio za snimanje onoga što nisam dovoljno snimio, a smatram da je zanimljivo. Vratio sam se u koptsku četvrt, prije svega pored ovih špiljskih crkvi koje sam snimio već prije, pa da rečem koju riječ o koptima i onda ću se spustiti u takozvani grad smeća u kojem isto žive kopti. Kopti prije svega su autentični drevni Egipćani, potomci staro-egipatske kulture, to jest autentični ljudi, prvi ljudi, nisu doseljenici, nisu islamske dinastije, nego jednostavno Egipćani od korijena, dakle potomci faraona. Oni nisu pod utjecajem raznih muslimanskih dinastija prešli na islam, nek su postali kršćani i ostali do dana današnjih. Bez obzira na sva teška vremena i iskustva koja su morali preživjeti do dana današnjega. Osim što smatraju da su etnički Egipćani, oni smatraju i da su nasljednici svetaca prvi koji su došli poput Svetog Marka. Oni su se odvojili od tradicionalne pravoslavne crkve i osnovali su zasebnu crkvu. Mnogi kažu još i najautentičniju i najtradicionalniju i najizvorniju, to jest najizvorniji ogranak kršćana. Kod kopta se pojavio i blagi vjerski sinkretizam između drevne egipatske kulture i kršćanstva. Tako imamo znak vječnosti Ankh koji je pretočen u kršćanski križ. Isto tako imamo pismo kojim se oni služe dan danas, koji je kombinacija starogrčkog i egipatskih hieroglifa. I ne samo kopti, i ostali kršćani svijeta su poprimili neke odlike drevne egipatske kulture, pa tako možemo primijetiti da su jako slični portreti i prikazi Izide i Horusa i same djevice Marije sa malim Isusom u naručju. Idem se spustiti u grad smeća, bit će tijesno, bit će pogleda, tu stranaca nema. Rijetki su avanturisti i luđaci koji se upute na tako jedno mjesto gdje toliko smrdi, ali obećao sam vam donijeti jednu reportažu odoli, pa makar da prođem, da nije bilo onako iz auta, da osjetim sam kako to izgleda sa svoje dvije noge, da vam prenesem te, bojim se, negativne impresije. Idemo u grad smeća. Masjat Naser doslovno znači kršćansko predgrađe, a grad smeća to je zapravo nadimak koji je dobio zbog pogađate čega. Ne poznajem mnoge turiste koji će doći ovdje, nije baš ugodno da miriše, ali mislim da je vrijedno donijeti reportažu jednu iz ovog mjesta. Slažete se sa mnom? Ova četvrt je poznata po recikliranju smeća, koje, pogledajte, ima i više nego što bi trebalo za moj nos. Jako siromašna četvrt koja, by the way, ima svoje i ulice i nekakve trgove. Evo lijep jedan štakor koji se raspada, ne znam čega već, koji ima svoje čak i škole. Crkvi je više nek školi, nažalost. Često nema ni osnovnu infrastrukturu, kao što vidite. I smatra se da tu živi nekih 250.000 stanovnika, pretežito kopta, ali po nekim procjenama ovdje živi čak od 1 do 2 stanovnika. Sad mi to izgleda malo napucana brojka, ali dobro. Eto, čekaj, vidite. Ovdje se doslovno gazi po smeću. Ali dobro, sve je to život. Volio bi da je drugačiji, ali nije. Ovo je četvrtu u kojoj ćete vidjeti i svinje. Vlada ih je 2009. pokušala zabraniti zbog svinjske kuge, a više su bili vjerski razlozi u pitanju. Tako da su i desetkovali, ovdje je bilo na milijone svinja do 2009. godine. Nevjerojatna priča. Evo sad ćete vidjeti ovdje jednu svinju.
porukom braće kršćana idemo sa preko ceste do braće muslimana. Samo je ova cesta dijeli. Iz Skopskog dijela idemo u grad mrtvih. Cestu naravno treba preživjeti. Pokazat ću vam poslije kako se prelaze ceste kod njih u 6 traka. Semafor ne postoji. Treba samo optrčavati između auta. Čudoveno. Već sam vam spominjao da je takozvani grad mrtvih nekropola islamska koja se dijeli na 2 dijela, na sjeverni i južni, i sveukupne dužine je nekih 6 km. To groblje je nastalo u dugom nizu stoljeća od 640, mislim, i druge godine, pa sve do 15. stoljeća se ono širilo, a u 19. stoljeću ono počima dobivati i neke žive stanovnike. Razvojem Kaira, pretpostavljate ljude, naravno. Stvara se svojevrsni geto, stvara se svojevrsna siromašna četvrt gdje živi najniži sloj stanovništva, siromašniji čak i od ljudi u gradu smeća. Jer oni se bar bave recikliranjem smeća, tako da imaju čak i bolje prihode nego ljudi koji žive ovdje. Smatra se da ovdje živi službeno oko pola milijuna stanovnika, no brojke su, neki kažu, čak 2, pa možda i 3 puta veće. Iako tradicija spavanja među mrtvima na groblju datira još od drevnih egipatskih vremena, u 21. stoljeću se to smatra neprihvatljivim, a stanovnike takozvanog grada mrtvih se etiketira kao siromašne, kao kriminalce, kao kvart koji se treba zaobilaziti. Dosta mi je putnika reklo da su rijetki ovdje dolazili, da se može doći, ali opet na vlastitu odgovornost, da može biti neugodnosti, u najmanju ruku maltretiranja tipa zbog novca, a i da neko može i džepariti, napasti, kako ovdje, tako i u gradu smeća. Ja sam prošao cijelom dužinom i širinom grad smeća i grad mrtvih i moram priznati, osim pasa koji me evo i sad gledaju, da nisam imao nikakvu neugodnost s ljudima, dapače tražili su novce, ali ništa agresivno, ništa bezobrazno. Jedino što je bilo par situacija kad te pasi okruže, osjete da ne pripadaš ovdje, ako im pokažeš strah, eto belaja. Nikakva usporedba sa južnoameričkim favelama i slamovima Indije ne dolazi u obzir. Po meni puno je pitomije ovdje, a ako će vas neko zaskočiti, može vas zaskočiti i na tržnici dolje i u centru grada. Ima opasnih ljudi, naravno, ali ako gledate svoja posla, mislim da je ok. A ne izgledam baš neko ono koga bi trebalo zaskočiti, pogotovo ako nije u omjeru 1:, bar da ih ima 3-4. Barem vizualno. Sad šta bi pokazao na terenu, ne znam, nije, vjerojatno bi pokušao diplomatski. Naudiš li kome ovdje, nije dobro. Naude li oni tebi, također nije dobro. Najbolje je izbjeći probleme ikakve, radi svoj posao, sve sa šukram, hvala. Kako je ovo preludo mjesto za snimati, fotografirati, koje boje zidova, koja simbioza i sinkretizam živih i mrtvih, nevjerojatno, nevjerojatno. Grad mrtvih koji se proteže nevjerojatnih 6 km u pravcu ove ulice i pravcu ove ulice dolje, onda se grana ove male uličice, ovo je glavna ulica. Gdje god zađete, ludilo, fotografski raj, naravno ne i raj na zemlji jer ljudi ni ovdje ne žive baš najbolje. Evo kako izgleda ta granica između dva svijeta. S jedne strane je svijet lijepih parkova, nebodera, koliko toliko zadovoljnih ljudi koji mogu podmiriti račune, kojima je, ajmo reći, dobro u životu. S druge strane ceste, rekao sam, neću je nazvati slamom ili favelom, ali ajmo je nazvati getom. Get se zove grad mrtvih, pričao sam o tome, ovo sve ovdje je grad mrtvih, a iza one male planine se nalazi grad smeća. U gradu smeća su siromašni kopti, a u gradu mrtvih su siromašni muslimani. Dvije vjere, priča ista.
ili povucimo paralelu ovdje. Jedan svijet bogatih, jedan svijet siromašnih. U gradu mrtvih se nalazi na desetke džamija koje danas propadaju i koje su uglavnom propale. Na desetke ih ima i pitanje je dana kada će se urušiti. Sve one datiraju iz 9. 10. pa sve do 15. stoljeća. Velika šteta, ali isto kao što je velika šteta i ljudi koji tu žive. Po meni su uvijek ljudi bitniji, ali treba sačuvati naravno i povijesna zdanja, a među njih svakako pripadaju ove džamije srednjovjekovne. Crkva Bogorodice, Majke Božje, koptska crkva, 4. stoljeće, najbitnija crkva u Kairu. Ne znam puno o njoj, ono što znam ću spričati, a možda interesantnije da vam pokažem. Ovamo gore je crkva Svetog Đorđa, u ovom pravcu je židovska sinagoga, a ovdje je koptski muzej. To je razlog što ima policije na svakom koraku, druge su vjere u pitanju, tako da opreza nikad dosta. A mi idemo prema crkvi Velike Gospe Bogorodice. Crkva jeste sagrađena u 4. stoljeću, nakon Krista naravno, Bože dragi, jel? Ali je srušena u jednom od brojnih ratova i sagrađena je ponovno u 11. stoljeću. Ono što mi je drago kod braće kršćana, da se niti jedan ulaz u niti jednu crkvu ne naplaćuje i to je ono što moje srce puni radošću. Ova crkva je poznata po svom mramornom oltaru i pregradama od bjelokosti i po tome što je najznačajnije mjesto za dolazak koptskih kršćana. Evo ja i moja legenda se vozimo. Lada specijalka. Yes, into me mechanic number 1. Anyway. Kako noga, kako noga? You see? You see? Here good. Here good. Znači, this good? Yes. And it's not good? No good. Only 500 today, injection. 10 o'clock today, yeah. 1 month, 1 injection. Zastava. Yeah. It's good car. Best. Number 1 car. Number 1 anyway, car. Good. Yeah. Listen. Policeman now. You are crazy. Yeah, no problem. Kako je dobar, brat. Glede ventilatora. Well, listen, convention taxi. 1 second. Convention taxi. You are crazy, man. Pazi, upalija je sirenu u Ladi, majko ti. Pa ovo ne da vridi 1000, ovo vridi 10.000 da mu da. Number 1 driver. What's the name area?